Hvala lijepa, dobar dan svima, hvala što ste došli. Vidjeli ste sami da je bilo malih problema na glasačkom mjestu iz jednostavnog razloga što PIP nije postavio ujednačene kriterije od toga, pa i između osobno i koliko vas fotografarski partner i novinar uopće može biti unutra i raditi svoj posao. Današnji dan je dan koji je specifičan po tome što, ajde recimo to ovako, četiri godine političari donose odluke, a birači strepe. Danas birači donose odluke, a političari strepe. Ja se nadam da će birači izaći u velikom broju i nadam se da će donijeti pravu odluku i da ćemo imati nakon ovih izbora ove nužne promjene koje svi očekuju. Hvala vam lijepo, sad možete i